Međusobnu utakmicu nogometaši Omladinca i Darde dočekali su u Gornjoj Vrbi nakon niza slabih rezultata. Gosti su došli sa 4 poraza u nizu, dok ih domaći imaju 3. Još je zanimljivo da su jedni i drugi prije međusobne utakmice u nastavku prvenstva od 6 susreta doživjeli 5 poraza i imaju samo 1 bod. Taj bod Omladinac je osvojio na svom terenu protiv Novogradiške Sloge, dok je protiv istog protivnika bod uzela i Darda, ali na gostovanju. Samo 5 dana uoči utakmice u Gornjoj Vrbi, uprava Darde odlučila se na smjenu trenera, te je od utorka momčad preuzeo domaći stručnjak Goran Panić. Na kraju je njegov dolazak kod igrača, momčadi iz Baranje, donio pozitivan šok, budući su sa 3-1 zabilježili pobjedu protiv domaćeg Omladinca. Evo, meni se posrećilo ovaj tjedan, napravili smo jedan mikrociklus nekih laganih priprema. Uspio sam doprijeti do ekipe i oni su mi to vratili u najboljem svjetlu što mogu vratiti. Evo. I prije svega čestitao bi domaćinu na ugodnom domaćinstvu. Drugo, velika čestitka za moje igrače koji su poginuli danas na terenu. Mislim da su energetski danas iscrpljeni maksimalno. Ne znam što raditi. Ja već u srijedu imam sljedeću utakmicu, službenu kup utakmicu. Pa je još jedna naša klasična utakmica ovoga proljeća. Znači, iz tako reći, opet svojih grešaka dobijemo golove, onda se treba vratiti, pa onda je Juriš dobio crveni karton, to nam je na kraju sve poremetilo i jednostavno, ljudi su danas Darda je bila bolja, mi opet nismo bili pravi, u ovoj sezoni igramo slabo, to nije dobro, neke utakmice smo odigrali dobro, a ovo je danas opet bilo loše, sve se opet urotilo protiv nas, ponovo pogreške naših igrača, individualne, dobivamo golove, na 1-1 se uspijemo vratiti, ali jednostavno danas je Darda bila bolja. Već u prvoj minuti gosti iz Darde došli su do vodstva. Hrvoje Cvetko dobro je ubacio s lijeve strane, pred golom Omladinca ostao je usamljen Josip Bilobrk, koji je pretjezno pogodio pokraj nemoćnog Kristijana Brkića za 0-1. Ubrzo su u 9. minuti Baranjci imali veliku prigodu i za 0-2, kada je Petar Pranjić proigrao Antonija Stupara, kojem udarac sjajno brani Kristijan Brkić. Samo 2 minute nakon toga razigrani gosti imaju novi pokušaj, ovoga puta preko Patrika Dubravca, ali domaći vratar Brkić još je jednom na pravom mjestu. Prvu prigodu na utakmici domaći su imali u 13. minuti, kada je Toni Mrvelj uposlio Josipa Ravlića, čiji udarac završio na gredi od koje se odbio u polje. U 27. minuti nogometaši Omladinca tražili su igranje rukom gostujućeg stopera pred svojim golom, ali sudac Dražen Matasović iz Đakova nije smatrao da se radilo o kažnjivoj ruci. Unatoč tome, sastav iz Gornje Vrbe u 30. minuti ipak je došao do poravnanja. Akcija je krenula od Ivana Brkića, dok je najbolji strijelac Omladinca Josip Ravlić u svom stilu matirao Kristijana Cvetka na golu Darde za 1-1. Bio je ovo Ravliću 8. gol u ovoj sezoni, dok su ubrzo jedni i drugi ostali s igrače manje, nakon što su isključeni kod domaćih Antonio Jurević i gostujući Nikola Cindrić. U posljednjoj minuti prvog poluvremena u novoj prigodi za Baranjce našao se Hrvoje Cvetko, međutim Kristijan Brkić još jednom je spasio svoju momčad. U nastavku je Omladinac prvi mogao do pogotka i vodstva kada je Mrvelj ubacio za Ravlića koji nije bio precizan. Taj promašaj kaznio je u 69. minuti Matej Grafina koji je nakon dodavanja Tina Stojkovića po drugi puta na utakmici svoju momčad doveo vodstvo, sada 2-1. Prvu pobjedu u nastavku prvenstva Darda je potvrdila u 73. minuti kada je najbolji igrač utakmice mladi Josip Bilobrk proigrao Antonija Stupara, koji je sladao Brkića za pobjedu Baranjaca u Gornjoj Vrbi sa 3-1. Nakon utakmice trener Omladinca Ivan Pavković ponudio je ostavku. Prvo poluvrijeme, pa imali smo 3-4 mrtve. Evo, ja sam zabio odmah za rano vodstvo u drugoj minuti. Sve je išlo našim tokom, primili smo glupi gol. Možda nam je taj crveni u jednu ruku i pomogao. Bili smo, ajmo reći, malo spremni i evo, zaslužena pobjeda. Novi trener malo nas je divo, motivirao nas je. Radili smo neki mini ciklus priprema, malo smo se spremili, malo bolje. Prvu polusezonu nisam mogao pomoći ekipi, bio sam ozlijeđen, vratio sam se. Drugu polusezonu imamo, mislim, ajmo reći, bolju ekipu i u nastavku ćemo mi pokazati da zaslužujemo sredinu tablice. Ne da sam ponudio ostavku, ja sam dao neopozivu ostavku zato što jednostavno smatram da klubu treba neko ko će ih razdrmati. Ja sam tu već 4 godine, prekrasne 4 godine, 2 puta prvaci, dobra sezona prošle godine, ali ipak ovim igračima treba promjena. Ja kao trener nemam pravo smatrati da neko ne može bolje od mene. Mislim da od Omladinac treba biti iznad svih u nas, pa tako iznad mene. Ljudima u upravi, navijačima, ja se zahvaljujem, bilo je prekrasno ove 4 godine. To je loše i ja smatram moralno da trebam otići iz kluba.
Oba kluba ove srijede očekuju obaveze u županijskom kupu, dok će za vikend Darda biti domaćin Belišću, a u Gornju Vrbu stiže susjed iz Bukovlja. Prije toga u Omladinac bi trebao stići i novi trener.